Lijep pozdrav svima, moje ime je Mija. Ja sam Ivona. I ja sam Marija. U ovom videu ćemo vam pokazati kako smo mi to eksperimentalno istražile gustoću pjene i kako smo to napravile, do kojih smo zaključaka došli. Najprije smo sa našom profesoricom fizike Spomenkom Hardy razmatrali na koji način i od čega bismo mogli odrediti gustoću pjene. Koristili smo ono što nam je bilo pri ruci. Međusobno smo razgovarale i postavljale si pitanja, te smo došle do zaključka kako ćemo gustoću pjene usporediti sa gustoćom vode, te smo postavili istraživačko pitanje koje glasi: Je li gustoća pjene veća od gustoće vode? Time smo zajednički došli do hipoteze. Složile smo se da je gustoća pjene manja od gustoće vode. I da bismo ispitali hipotezu, izvele smo pokus. Od pribora za pokus koristile smo menzuru, dinamometar, aluminijske utege, stalak, mikser, mjerilo, vodu i tekuće sredstvo za pranje posuđa. Prvo smo morali odrediti konstantu elastičnosti naše opruge, pa smo se poslužile znanjem iz prvoga razreda i to učinile pomoću 3 različita utega i elastične opruge. Izmjerili smo početnu duljinu opruge i Nakon toga smo nacrtali dijagram sila koje djeluju na uteg ovješen na dinamometar. Zaključili smo da djeluje sila teža te elastična sila. Pomoću toga smo izvele formulu za konstantu elastičnosti. Sila teža i elastična sila jednake su po iznosu, ali su suprotnog predznaka. Te dvije formule smo raspisali, te smo izveli formulu za konstantu elastičnosti. Zatim smo nacrtali dijagram sila koje djeluju na uteg ovješen na dinamometar, ali ovoga puta uronjenu pjenu. Djeluje elastična sila, sila teža i sila uzgona prema gore. Iz tog zapisa raspisale smo pojedine formule. Iz formule za silu uzgona dobile smo formulu za gustoću fluida, odnosno pjene. Izračunali smo prije samog pokusa volumene svakog utega. Nakon što smo to učinile, stavljale smo svaki uteg u pjenu na opruzi i mjerile produljenje. Dobivene podatke ubacili smo u formulu. Ovim pokusom dokazale smo našu hipotezu, odnosno da je gustoća pjene manja od gustoće vode. Ovako smo dokazali da se istraživanja mogu izvesti na zanimljiv način. I nadamo se da vam se naš pokus svidio.